Lieb, Lispi, Nume. Lieb, Lispi, Nume. Todos. Meni je ovaj projekt važan zbog mog umjetničkog, a samim time i privatnog razvoja. U njemu želim objediniti svoje tri ljubavi. Razumite? Jeste me razumili? Lip. Kako se kaže? Lijep, e? A Lišpi, Lišpi, a Lišpi, eto, tako je moja baba govorila. Meni je ovaj projekt važan zbog mog umjetničkog, a samim time i privatnog razvoja. U njemu želim objediniti svoje tri ljubavi. Gluma, baba nije znala reći lipši. Kako se kaže? Ljepši, je? Meni je ovaj projekt važan zbog mog umjetničkog, a samim time i privatnog razvoja. U njemu želim objediniti svoje... A moja baba samo učila čitati i pisati, pa možda zato. Meni je ovaj projekt važan zbog mog umjetničkog, a samim time i privatnog razvoja. U njemu želim objediniti svoje tri ljubavi. A Nume! Eto me ja, razumite? Lip, Lišpi, Nume, Lipa, Lišpi, a Nume! Meni je ovaj projekt važan zbog mog umjetničkog, a samim time i privatnog razvoja. U njemu želim objediniti svoje tri ljubavi. Pardon. Hoću reći, moto moje babe uvijek ja čovjek se treba biti najlišpi i onda nema problema i onda sve iđe, rekla moja baba. Meni je ovaj projekt važan! Mogu ja sad! Meni je ovaj projekt važan zbog mog umjetničkog, a samim time i privatnog razvoja. U njemu želim objediniti svoje tri ljubavi. Glumu, glazbu i ples. Spojem različitih kultura, kroz sebe želim propitivati određena životna pitanja, a kroz projekt možda dati neke odgovore. Naprimjer, želiš li biti slobodna? Za početak od ove dvije. Free. Da. Frida. Manj se tog. Moja baba je umrla od upale pluća. Nume. Aj sviraj. Todos me dicen el negro llorona. Moja baba sama nauči čitati i pisati. Ona pisala sama rukom. Papi i sa njim. Papi. I on njoj. Dobro, pisala još i karmelićanka. I slale. Slale je. Karitas i sve. Como el chile verde llorona picante pero sabroso. Io sono